Započinjemo slavlje posvete crkve. Biskup će sada ovdje pred crkvom primiti ključeve crkve. Zatim će predstavnik župe pozdraviti biskupa i u kratkim crtama prikazati povijest župe svetog Antuna Padovanskog u Čuntiću. Nakon toga biskup će započeti slavlje znakom križa i uvesti nas u slavlje kratkim govorom. Po završetku govora ključ će predati župniku fra Petru Žagaru i naložiti mu da otvori vrata crkve. Zatim će biskup pozvati narod da uđe u crkvu. U crkvu ćemo ući u procesiji. Po ulasku u crkvu na posebno pripravljeno mjesto biti će odložene moći svetog Antuna Padovanskog koje će biti ugrađene u novi oltar. Dragi naš biskupe Vlado, kao dobrodošlicu kličemo sa psalmistom. Velika nam djela učini Gospodin, opet smo radosni. Baš vi možete to najbolje razumjeti, jer ste iskusili s nama strahotu izbjeglištva i rata. I mi smo s našim pastirom Petrom morali napustiti svoja sela, domove, a najteže nam je bilo ostaviti i ovo drago svetište, našu župnu crkvu svetog Antuna. Ovdje su se događali najvažniji događaji našeg kršćanskog života. Krštenja, ispovjedi, nedeljne euharistije, svete pričesti i naši susreti s Isusom i međusobno. I kad je bilo razrušeno svetište, naša župna crkva i mi smo bili raspršeni i jadni. Veliki Bog je po našem patru Petru i njegovim molitvama bdio nad nama, po njemu nam ulijevao nadu u povratak, s njime smo se vratili na svoje ognjišta i on je bio najustrajniji graditelj ne samo ovog crkvenog zdanja, nego i vjere u našim dušama. Hvala vam što ste došli posvetiti ovaj Božji dom i nas žive hramove Duha Svetoga. Imao je pravo starozavjetni molitelj kad je ispjevao psalam 126 kao pjesmu povratnika. Oni koji siju u suzama žanju u pjesmi. Išli su plačući, noseći sjeme sjetveno, vraćat će se s pjesmom, noseći snoplje svoje. Neki od naših dragih koji su ovdje sijali u suzama, vratili su se u očevu kuću gdje sada pjevaju novu pjesmu. Mi smo danas radosni što imamo ponovo svoju crkvu u kojoj se možemo okupljati da slavimo našeg spasitelja i otkupitelja Krista u njegovim otajstvima, što će nas on ovdje po njima krijepiti i jačati, da u ovom svijetu i ovom dijelu lijepe naše domovine budemo svjedoci novog, boljeg svijeta
usprkos svim ovozemaljskim nedaćama. Dragi naš biskupe, ponovno uspostavljene Sisačke biskupije, sretni smo što baš u ovoj prvoj godini svoje biskupske službe dolazite među nas kao naš biskup i što možete posvetiti ovu našu dragu, obnovljenu i za nas najmiliju crkvu na ovom Čuntičkom brijegu. Dobro nam došli. Blagoslovite nas i našeg dragog patera Petra da nastavimo zajedno s njim koračati putovima Gospodnjim. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Braćo i sestre, milost i mir svima vama u Svetoj Crkvi Božjoj. I s duhom tvojim. Drago mi je pozdraviti oca provincijala, braća Franjevce, evo posebno pra Petra, župnika ove župe i su braće svećenike na čelu sa dekanom. Tu su časne sestre, pozdravljam ih kao i bogoslove i sve vas, dragi župljani i gosti. Evo, ovo je lijepi dan, ne samo što je magla se rastjerala, jer je sunce pobjedilo, nego je i u našim dušama sunce i svjetlo i zato radosno uđimo na ovo slavlje gdje ćemo Bogu zahvaliti za sve ono što nam je učinio i što je s nama i što nam daje snagu da živimo i da njega slavimo. Evo neka i ovaj obred kojeg ćemo učiniti, pomazanje zidova crkve i novog oltara, da tako posvetimo ovu crkvu, bude znakovito za sve nas, da i mi budemo svjesni toga da smo i mi posvećeni, da smo i mi živi hramovi Božji za svjedočenje prisutnosti Kristove u našem svijetu. Uđite s hvalama na vrata njegova, u dvore njegove s pjesmama. Pra Petre, otvori crkvu.